jedna wieczna piesma, staria od rebelina, pokucacze mandolina, ona czepi od tej tajny. Prije ovog našeg vijeka, prije ratova i bura, bila si u srcu davni, dubrovački trubadura. Dubrovačko-neretvanska županija je najjužnija županija u Republici Hrvatskoj i teritorijalno je organizirana u 22 jedinice lokalne uprave i samouprave, odnosno 5 gradova i 17 općina. Prostorno zauzima nešto malo više od 9272 km četvorna, što predstavlja 12,4% ukupne površine Republike Hrvatske. Područje županije ima sve karakteristike sredozemne klime s klimatskim razlikama koje su posljedica postojanja visoke planinske barijere neposredno uz obalu, niza otoka i povremenih kontinentalnih utjecaja. U okvirima županijskih granica od 1994. godine lovištima gospodare lovačke udruge okupljene u Lovački savez Dubrovačko-neretvanske županije. Lovački savez županije Dubrovačko-neretvanske ima 21 udrugu u svojim članovima ili u svom članstvu, koja gospodare sa 22 zajednička lovišta i sa 5 državnih lovišta. U tim lovištima najviše se gospodari sitnom divljači, kao što je jerebica kamenjarka, zec obični, fazan, to su najčešće divljači, a i sa prolaznom divljači, je li to je kao šljuka, prepelica, patka, liska. Od predatora imamo čaglja lisicu, u zadnje vrijeme mungos se uvelike proširio. Povremeno imamo i napade kako na divljač, tako i na stoku vuka koji dolazi iz Hercegovine. Od krupne divljači imamo divlju svinju i također muflona. Muflona imamo samo u nekim lovištima kao što je Pelješac, Mljet, također pločanska lovišta imaju muflone. Prije rata pa i poslije rata odstrijeljeno je dosta trofejnih muflona, što ćete vidjeti na slikama sa naše izložbe povodom 20 godišnjice našega saveza. 2227 lovaca na području cijele županije čine važan čimbenik u uzgoju, zaštiti i gospodarenju divljači u ovom dijelu naše države. Koliko su lov i lovstvo bitni na razini cjelokupnog društva, znaju to dobro u lokalnoj upravi i samoupravi, pomažući u svim oblicima. Zahvaljujući jednom odsjeku u županiji, to je odsjek za ruralni razvoj, ribarstvo i lovstvo, zahvaljujući ljudima koji tamo radi, Ivici Proviću, pročelniku, Anti Salacanu, a najviše našemu županu Nikoli Dobroslaviću, to je da smo do sad svake godine uspjeli dio lovozakupnine vratiti, odnosno vratiti svim udrugama recipročno, tako da su one mogle nabavljati divljač i isto tako raditi lovno-gospodarske, lovno-tehničke objekte. Uvijek s posebnim pijetetom ponosno se sjete svojih kolega koji su s puškom u ruci stali na obrani domovine tijekom Domovinskog rata. Nekoliko njih položilo je život u obrani domovine, a Lovački savez im za sve njihove zasluge podigao je spomen ploču na pročelju Lovačkog doma. Dobar dio lovišta je tijekom agresije na Hrvatsku bio pod okupacijom, gdje je uvelike stradao fond divljači. Po oslobođenju okupiranih područja lovišta su obnovljena uz veliko zalaganje članova, ali i lokalne zajednice. Brojnim zalaganjima članova lovačkih udruga, kao i uspjesima u kulturnom i sportskom planu, zadovoljni su i ponosni u Lovačkom savezu Dubrovačko-neretvanske županije. Ponosimo se također sa izložbom koju ćete vidjeti, koja je održana povodom 20 godišnjice Lovačkog saveza našega, i to zahvaljujući čovjeku koji se tamo najviše angažirao, to je naš bivši tajnik Nikša Vrhovac. Ponosni smo također što u našim redovima imamo lovca, lovorka Miloševića, koji je dobitnik prestižne nagrade, Ulmanove nagrade, kao najbolji svjetski lovac na krupnu europsku divljač.
Također se ponosimo jer imamo lovačke rogiste iz Opuzena, a oni su postoje zahvaljujući Anti Kiridži i njihovom voditelju, gospodinu Erešu. Nadaleko poznati opuzenski rogisti bili su prije 3 godine domaćini zbora rogista Hrvatske. Zahvaljujemo se Hrvatskom lovačkom savezu, najviše gospodinu predsjedniku Dečaku, koji nam je pomogao da u katastrofalnim požarima 2015. godine napučimo lovišta sa divljači, znači uz pomoć donacije Hrvatskog lovačkog saveza. Također se zahvaljujemo za ovakve misije koje se snimaju na nivou cijele Hrvatske, također se zahvaljujemo Hrvatskom lovačkom savezu, a isto tako se zahvaljujemo svim ljudima koji su u zgradi Hrvatskog lovačkog saveza na čelu sa tajnikom Budorom na raznim pomoćima koje nam pružaju prilikom bilo kojih neznanja ili ako nam treba neka druga pomoć. Najstariji lovački dom u Dalmaciji je upravo ovaj u Slanom. Ovaj lovački dom je započeta je izgradnja na inicijativu mene osobno i pokojnjeg Marka Kovačevića. Htjeli smo, prvi u Dalmaciji napraviti jedan lovački dom. Izabrali smo jednu lijepu poziciju u velikoj šumi koja je evo 2 puta nažalost izgorjela. Dom je davno počet radi, ali kako to najviše entuzijazmom lovaca, nešto malo pomoći lokalne zajednice i nešto malo same pomoći udruge, dom je dugo godina rađen da bi konačno na dan državnosti 30. svibnja 1991. godine bio i svečano otvoren. Međutim, ubrzo je stradao u vihoru rata, pa ponovno obnovljen po oslobođenju Dubrovačkog primorja. Kako Županijski savez nema vlastite prostorije, upravo ovaj objekt danas služi za potrebe sastanaka s članovima, kao i predavanjima za buduće članove. 40-ak novih članova godišnje nije nešto s čim bi se pohvalili, ali je sasvim sigurno dovoljno da se tradicija nastavi. Pa interes mladih ne može se reći da je prevelik. Danas su im važniji mobiteli i laptopi nego lov, no mi nastojimo svakako pomoći mladim ljudima edukacijom, čim se prijavu za polaganje lovačkog ispita, za lovačke ispite, mi nastojimo pomoći da oni shvatu što je to druženje s prirodom, zaštita divljači, uzgoj divljači, pa tek onda lov i tako dalje. No, zadnjih godina imamo nešto pojačan priljev mladih u udruge, i njima svakako pomažemo na puno načina. Naprimjer, jako puno udruga nema uopće upisninu za mlade lovce koji netom položu lovački ispit. Znači, kad se učlanjuju odmah nakon što su položili, ne plaćaju upisninu. Pa samim tim se olakšava kupnja nekakve skupe lovačke opreme i tako. U selu Majkovi, nedaleko Slanog, djeluje manja skupina pretežno mlađih lovaca, a gospodare sa crnom divljači i nešto sitno pernate divljači. Tako, lovačka udruga Dubrava Dubrovnik, koja se dijeli na 7 lovnih jedinica, znači mi smo pod Slanim, odnosno u selo Majkovi, ima nas 18, pretežno mlađi ljudi, 40 godina. Evo, prije godinu dana smo počeli ovo nešto raditi, krpimo se sami svom trošku, između sebe se radimo, skupimo neki novac, ne znam da Županijski lovački savez nešto općina pomogne. Tako da smo tek u začecima. Dom je relativno gotov, ali gotov da bi se mogli obitavati ovdje sa 2 vremena, ali još to nije ni. Tako da bi više vanka terasa, da mi napravit ćemo nekakvu odrinu da bi mogli preko ljeta biti u hladu, a vanka još magazin i WC koji još toalet koji nije gotov, koji je tek u začecima. Znači samo je čvrsti objekat napravljen, unutra ide uređenje, pa pomalo kad se skupe sredstva tako radimo. Područna jedinica Majkovi je u sklopu lovačke udruge Dubrovnik i tek su počeli sa radovima oko svog malog doma. Koliko je to teško u malom selu razbacanih kuća u Dubrovačkom zaleđu, znaju oni sami najbolje.
Pa jako teško. Jako teško što se tiče M financija, M su, nemamo vodu, struju smo dobili tu iz lovačkog doma, iz vatrogasnog doma. Tako da su na začetci sami bili teški, ali se srojila neka ideja, tako da iza vi same ideje, a klapa je prava, tako da ono, sve pomalo, postepeno, kako možemo, tako napravimo, idemo. Malo dalje, u mjestu Široka Rudina, desetak članova iz lovne jedinice Dubrava, također mlađih entuzijasta, okuplja se i djeluje na području svoga mjesta. Danas ima 12, lovimo na području Banića, Trnove, Slanoga, Mravince i dijela tu Podgore. Lovimo najviše, mar nije to neki lov jer nema tu nekog izobilja divljači, ali više to je radi druženja, nas desetak ima. Imamo nešto svinje, lisicu, čaglja, nešto malo ptice, ali vrlo malo idemo na tu pticu. Tako. A sve nam se svodi na druženje na ovom domu kojega smo sami napravili uz pomoć donacija, općine, lovačkog društva, našeg Dubrave i naših i tako poznanika koji su nam uložili sve, ali smo sve napravili s našim rukama. Mjesto je to u kojem kronično nedostaje mladih ljudi i svaki član koji ima volju pristupiti dobro je došao. Nema puno ljudi, inače, evo sad smo dobili dva dečka koja idu onako s nama, znači imaju volju. A ima nas, kažem, ima nas 12, sve skupa nas ima 12, ali aktivno sudjeluje 10 nas, uvijek oko 10 nas sudjeluje u neku ulovu. I sad dva dečka koja se spremaju da postanu lovci, valjda tako. Ali imamo interes mladih naše djece koja idu s nama, onako dolaze tu. Čim dolaze, znači da ima interes da postane lovac. Iako mali, izgradili su mali lovački dom sa svim potrebnim sadržajima, uz dom i malu kapelicu. Mi smo aktivno društvo, radimo prosjek, puno prosjeka, puno cesta. Čak smo radili neka pojilišta za divljač, lokve. Imamo, napravili smo i par ovih čeka. Kad je lovostaj, onda se s time bavimo, malo kosimo. A čisto koristimo i za i prirodi. Radimo ceste, neke putiće i tako da se može proći. Tako. Inače, divljina ne ide, niko ljudi nema, onda je to sve zarasta u... Najveći objekt na području Lovačkog saveza Dubrovačko-neretvanske županije je dom relativno mlade lovačke udruge Primorje iz Visočana. Osnovana 2000. godine, momentalno ili krajem prošle godine ima 104 matična lovca i nekih 15 pridruženih članova. Ovaj lovački dom u kojemu se sad nalazimo je počeo izgradnjom 2008. godine entuzijazmom dijela lovaca, moglo bi se reći nas 10-15, je vlastitim radom uz najvećim dijelom donacije i pomoći prijatelja i lokalne zajednice je izgrađen, znači od 2008. do 2013. 23.9.2013. imali svečano otvaranje lovačkog doma. Dom služi uglavnom za druženje jer to je osnova lova naših lovaca, uz to s obzirom da je, s čime se ponosimo, najveći dom u našoj županiji, a po saznanjima i najveći na Jadranu, služi i osim naših potreba i za neke potrebe individualnih grupa, kao i za skupštinu Županijskog lovačkog saveza koja se održava uvijek u njemu s obzirom da je malo veći prostor. Udruga je odvojena od nekadašnjeg lovačkog društva Jarebica Ston, prevladava većinom starije članstvo, a gospodare sa jednim državnim i jednim županijskim lovištem. Iako po lovno-gospodarskoj osnovi nisu dužni, o divljači u svome lovištu kvalitetno brinu. S obzirom da naš teren nema problema sa snijegom i ledom i prema lovno-gospodarskim osnovama nije predviđena prihrana koju mi ipak povremeno radimo, ovisi o procjeni trenutka, a što se tiče vode, naša pojilišta u toku ljetnih mjeseci zbog velikih suša se znaju isprazniti. U tom slučaju mi aktiviramo, odnosno angažiramo naše vatrogasce u općini Dubrovačko Primorje u Slanome, koji nam donesu vodu u neka pojilišta, možemo sa samim crijevima dotičnog vozila koji dođe tu, znači te pumpe, a na nekim ne možemo, pa to onda radimo na način da nosimo ili u nekim kantama, kako mi je rekli,
ili karnistrima po zagorski, odnosno unutrašnjosti, a ovaj, čak i sa brentačama da bi ta pojilišta bila uglavnom cijelo vrijeme sa tekućom, odnosno sa vodom koja je za korištenje divljači. Uspješno organiziraju kinološke utakmice, jer uz nekoliko malih gatera posjeduju gater koji zadovoljava potrebe kinoloških propisa. Osim njihovog gatera na području županije u Konavlima, postoji još jedan gater koji svojom površinom od 5 hektara i svim sadržajima zadovoljava sve propisane norme kinologije. Što se tiče kinologije, mnoga kinološka događanja koja odrađujemo na području županije se rade kod nas, kao i sad će uskoro biti ispit prirođenih osobina za goniće. Tu smo imali već nekoliko puta do sada, znači te utakmice za goniće na nivou županije, čak i na državnom nivou, znači Hrvatski lovački savez smo prije 3 godine održali radnu utakmicu za goniće na zeca. Koliko je potrebno i koliko se može, obnavlja se fond divljači u obliku obnove krvi, unošenja i puštanja divljači u lovište. Od divljači unosimo standardno već dugo godina zeca za obnovu, povremeno je fazana koji kod nas može biti onako pred pušku jer nema baš zgodan teren za to, a od druge divljači za sada još ništa. Otkada postoji organizirani lov i lovno gospodarstvo, postoji i krivolov. Međutim, dobra suradnja i pravovremena intervencija policije i zaštitara prirode po raznim rezervatima, pa i prisustvo samih lovaca u lovištima, ovaj oblik kriminalnih radnji svodi na minimum. Suzbijanje krivolova jedan je od osnovnih preduvjeta za ozbiljniji razvoj turizma u ovoj gospodarskoj grani. Primjerice, delta rijeke Neretve posjeduje sve potrebne resurse za razvoj različitih selektivnih oblika turizma, posebice turizma promatranja ptica. Za sad se vrlo malo udruga, i to stidljivo, bavi lovnim turizmom. No mogućnosti su sigurno velike, i to najviše što se tiče lova na muflone, i to na, normalno rekli smo već to na Pelješcu, u pločanskim lovištima, na otoku Mljetu, sad je i lovačko društvo Konavle se počelo baviti uzgojem muflona, osim muflona bavi se nešto i trčkom, no međutim nije baš na nekom visokom nivou, osim te krupne divljači, normalno da postoji mogućnosti, jel tako, i lova na divlje svinje, a isto tako postoji dosta atraktivan lov, a to je na zimski lov, na prolaznu divljač, to je na šljuku. Najveći problem koji muči sve lovce u Hrvatskoj je onaj od naleta vozila na divljač. Sa istim problemom se susreću i u Lovačkom savezu Dubrovačko-neretvanske županije. No, kako sami kažu, ne u tolikoj mjeri kao po drugim lovačkim savezima, prvenstveno zato jer nema puno krupne divljači. Gledajte, ne držu lovci divljač na uzici pa mu im ona pobjegla. Znači, ta divljač se slobodno kreće u prirodi, ljudi on sve više sužavaju životne prostore i divljač trči na cestu. Gledajte, cesta nije lovište i sad tamo neko naleti, svi smo vi vozači i žao nam je što neko naiđe na divljač. Iako se mora, htjeli mi to priznati ili ne, najviše događa to zbog brzine. No međutim, šteta je šteta. I sad gledajte, iako je zakon kaže da su lovačke udruge krive ako organiziraju skupne neke lovove i da prilikom toga se dogodi nalet na divljač. No suci još uvijek u većini slučajeva sude kako bi rekao, protiv lovačke udruge. Tako da imate u Hrvatskoj jako puno lovačkih udruga koje snose velike štete i dužni su, je li tako, odlukom suda nadoknaditi štete vlasnicima automobila. No međutim, u jednom lovu u Njemačkoj pitam kolege kako je to kad se to u vas dogodi. Kaže, ništa, nema problema, osiguranje redovno snosi, što je i potpuno normalno, snosi štetu. Jeli? Znači, moramo se pobrinuti da i u nas dođe do toga da osiguranja snosu štetu, jer to je jedini pravi ispravan put. Iako smo postavili svugdje znakove upozorenja, divljač na cesti i to, ljudi malo više pazu i tako dalje, ali događa se, jeli, događa se. Zadnjih godina ekspanzijom crne divljači pojačane su štete na poljoprivrednim usjevima od divljih svinja.
Osim brige o lovištima i druženja kao osnovnog smisla lovstva, rezultata imaju u lovnom streljaštvu i lovnoj kinologiji. Lovno streljaštvo je, možemo reći, na prilično zavidnom nivou. Na području županije imamo dvije streljane koje su uredne i na kojima vršimo natjecanja, mada ih imamo još koje nisu u funkciji. Godinama naravno imamo prvenstvo županijsko na kojima se prvih šest strijelaca po postignutim rezultatima zastupaju županiju na državnom prvenstvu. U bivšoj Jugoslaviji smo bili čak i prvi u Jugoslaviji, od kad je Nova Hrvatska bili smo vice prvaci. Sada ekipno nismo naročiti, ali imamo pojedince koji su zapaženi kao dobri strijelci. U prvom redu Stipe Šabić, Astići, Guljermovići, Šabadini, Šešelji, Kmetović, Miljas i još neki koji su tu učestvuju. Učestvovalo ih je nekad po stotinu strijelaca, danas je to otprilike 35 do 40 koji se natječu u streljaštvu u godini dana. Na području Županijskog saveza imaju nekoliko manjih streljana koje služe ili mogu poslužiti za prve korake u lovnom streljaštvu. Za sve dalje i više ostaju samo dvije. Streljane dvije koje imamo, jedna je u Konalima koja je, zahvaljujući Tončiju Astiću koji brine o toj streljani i na kojoj imaju sve mogućnosti, sve discipline streljaštva. Druga streljana nam je na Rabi, to je Opuzen, o kojom brine lovačka udruga Prepelica Opuzen, koji za sad nema potpuno mogućnosti sve streljačke discipline, odnosno lovačke streljačke, ali se sad baš radi na proširenju, odnosno dogradnji, da će obuhvatiti sve lovačke discipline streljaštva. Lovna kinologija je u zadnje vrijeme sve bolja i bolja. Tu se možemo pohvaliti našim lovcima, zahvaljujući Milinama iz Lombarde Skočule, je godinama bio prvak Hrvatske u lovu na zeca. Od ostalih jasno učestvujemo i na natjecanjima, odnosno prvenstvu unutar županije održavamo Sveti Hubert, a znamo da je to lovac i pas. I imamo jasno natjecanje u Gateru, kao i natjecanje u vodničima na Zecu. Imamo u županiji šest svojih lovno-kinoloških sudaca koji učestvuju na tim utakmicama koje se održavaju u toku godine. Pored ovih radnih utakmica, obavezno dvije godišnje imamo i utakmice, znači ispit prirođenih osobina za ptičare i za goniće. Najmanji iznos članarina u Hrvatskoj prema Savezu dobar je za lovce članove. Međutim, to se pak prenosi na započete i buduće projekte, koji zbog malog priljeva sredstava, a velikih cijena zemljišta i nekretnina, polako ili gotovo nikako napreduju.